kada krenemo u ime Judo kluba Pujanke i u svoje osobno ime, bi zaželjela dobrodošlicu svima vama i istaknula kako nam je iznimna čast i pa mogu reći slobodno blagoslov što smo vas mogli pozvat ovdje sve da proslavite evo ovu zlatnu medalju. Drage Pujanke i svi obožavatelji Juda, Hrvatski olimpijski odbor, bliže mi. Evo izuzetno mi je drago, ne drago, nego najveća sreća je ako radite u Savezu da imate ovakvu sportašicu među svojim natjecateljima, evo koja je osvojila sve što se mogu osvojiti. Evropsko odličje, svjetsko odličje i evo na kraju olimpijske zlatne. To je povijesni rezultat hrvatskog Juda. I evo, Barbara, Vlado, Ilija Preradović, Ilija... ...i kranka i kraj obitelji. Prvo, Barbara, hvala ti na svemu što ti napravila za gradnik i ja ti kao gradonačelnik da sviđem svih građana, čestitam i zahvaljujem i iskazujem koliko smo ponosni na tebe i sigurno smo da ćeš ti to nastaviti u budućnosti. I da i u budućnosti sva ova djeca ovdje da budu budući budući olimpijski bojevici na olimpijski. Čekaj da će ako sebi projeviti. Ivana na dočeku prekrasnom, izuzetno sam ponosan, sretan na naš put, na uspjeh koji smo ostvarili i jednostavno ostvarenje svih mojih snova, ne znam šta vam kažem, još uvijek mislim da sanjam, ali svaki dan kad se provodim, pogledam tu finalnu borbu i da, stvarno, Barbara je olimpijska prvakinja. Hvala vam. Nada, ne očekivala ovoliko ljudi, nego ste me stvarno iznenadili. Poruka, podrške sa svih strana, hvala vam na tome. Eto, ne znam što da kažem, snovi se ostvaruju. I eto, nadam se da jednog dana ću ja dočekati još nekoga u ovoj dvorani sa ovakvom medaljom oko vrata. Eto, hvala svima. Ko će pitat? Ja, Barbara, kakav je osjećaj ovoliko ljudi, djece, dočekajte na Pujankama? Pa evo, stvarno ne mogu opisati, pretpostavljala sam da će biti dosta ljudi, ali baš ovoliki broj, stvarno sam ugodno iznenađena. Došla mojih prijatelja i kolega van Splita, tako da iz Dubrovnika, Zagreba i okolo, samo sam presretna i eto, hvala što su došli, što su veličali ovaj dan i ovaj trenutak. Kako bi opisala to iskustvo na olimpijskim igrama, kako je to sve izgledalo? Pa, meni su dojmovi, evo, sa zlatom oko vrata, stvarno super. Sam dan natjecanja je protekao odlično, bez ikakvih, ajmo reći, većih problema. Taktički smo to dobro odradili i stvarno se vraćam sa najboljim doživljajima iz Pariza. Kakav je bio osjećaj na poljudu danas? Prekrasan, ono, kad 30.000 ljudi se dere vaše ime, stvarno je ono, za naježice, prekrasno će, hvala Hajduku na takvoj mogućnosti i na takvom osjećaju. Čuli smo da je judo 12. sport koji dolazi na zapadnu obalu, kakav je osjećaj to što si ga ti zapravo dovela? Pa ja sam stvarno presretna što pišem povijest hrvatskog juda i što evo još jedna moja medalja, prva medalja na nekoj razini i što je to zlato i nadam se da će biti samo motiv drugim kolegama i djeci za budućnost. Evo, još samo kratko, ako se kolege slažu, kako je bilo trenirati ovdje u dvorani? A evo, kako je vama sad ovdje stati? Pa evo vidite, uvjeti nisu baš bajni, vruće je, klima i kad radi, ne radi, ne osjeti se, tako da, već, to je to. Ali idete dalje, nastavljamo. Nastavljamo kako je da je. Sretno. Hvala. Trener, možemo i vas još.
veliki uspjeh, da ne kažem najveći mogući sportski uspjeh. Uvjeti treniranja su više nego skromni. Očekujete li sada konkretno korake od strane Splita, županije i države? Pa da, evo, sami osjetite uvjete na vlastitoj koži. Sve ovdje što vidite, to je plod i rezultat naših 10 prstiju, znači marljive ruke, trenera, djece, roditelja, prijatelja našeg kluba. I da, očekujemo da grad stane iza nas. Konkretno, evo, kad imam sad priliku, nama treba dvorana od minimalno 300-400 kvadrata, flat prostora, da možemo postaviti strunjače, da djeca mogu normalno trenirati, normalni uvjeti sa prozorima i ventilacijom, da i izniknu nove Barbare, jer ovo je vrhunski rezultat, povijesni rezultat za splitski sport, za hrvatski sport, za naš klub, ali ponavljati ovakve rezultate je skoro pa nemoguće. Molim? Vladimir Preradović. Hvala vam puno. Hvala.